Naravno, naravno da bi mogao biti iskorišten. Mi imamo preko 100 prijedloga zakona, inicijativa, ne samo vladajući, nego i oporbe. Od naših zastupnika i našeg kluba zastupnika imate preko 15 različitih zakonskih prijedloga. Oni su mogli danas biti na rasporedu. Nažalost, evo, na ovakav način troše, odnosno ne troše vrijeme. Ali evo, ja ga pozivam da u ovakvim prilikama stavi na mogućnost rasprava kada imaju ovako slobodni termini, jer nije u redu da mi predamo određene inicijative prije 3-4 mjeseca, neke i prije godinu dana, i neće ugledati svjetlo dana iduće 2 godine, zato da bi njegovi članovi njegovog kluba mogli petkom ranije doći kući. Kako gledate na sukob premijera i predsjednika države, nakon što smo imali cijelu trakovicu oko Vrhovnog suda, sada ponovno idemo jednu novu spiralu svađa, riječi prozivanja za izloženje i slično, riječi umirovljenju, Predsjednik Republike Hrvatske je po svojem opsegu vrhovni zapovjednik oružanih snaga Hrvatske. Po ovome svemu, iako tu Ustav nije dovoljno dobro definirao, on ovdje govori ono što je ispravno, ali ono što mene boli u ovome svemu, da o krucijalnim egzistencijalnim temama koje se tiču svakog građanina Hrvatske, on šuti. Ili čak, nažalost, daje potporu u određenim situacijama gdje bi po meni se trebalo postaviti puno drukčije i puno bolje. Dakle, u trenutku kada država ne zna kako odreagirati na rast cijena energenata, pa udari gornji limit i napravi nekakvu socijalističku mjeru iz prapovijesnih vremena, on bi trebao dati jedno drukčije, kvalitetnije rješenje tipa rezanja trošarina. Činjenica je da, što se tiče samih energenata, ta ista država ubire preko 40% od tog goriva. Mi bismo trebali ići u tom smjeru da država krene rezati svoje poreze, namete, prireze, trošarine i da na takav način iziđe u susret i građanima i poduzetnicima. Imate primjer drugih zemalja koji su dali upravo to kao mjeru. Srezali su svoj... Ako je istina da je župan, bilo koji javni dužnosnik, koristio račun svoje županije, svoje institucije za svoje privatne potrebe, automatski smjesta treba dati ostavku. Uopće nije bitan iznos, jer je bitan princip. Nemate pravo iskorištavati institucije za stjecanje svog osobnog financijskog interesa ili bilo kakvog drugog interesa.